U Zagrebu je održan 7. međunarodni evangelizacijski i hagioterapijski susret, koji je okupio veliki broj sudionika iz različitih europskih zemalja, a kojeg je organizirala zajednica Molitva i riječ. Sudionici dolaze sa raznih strana, iz različitih zemalja Europe, znači osim Hrvatske i Bosne i Hercegovine imamo sudionike iz Njemačke, iz Austrije, zatim iz Irske, iz Poljske, Ukrajine, iz Italije. Tu su isto jedan mali broj iz Švicarske i iz Švedske. A mene prvenstveno veže, znači ja sam na jednom od seminara zajednice Molitva i riječ sudjelovao 2017. godine. Tu sam prvi put doživio slobodu od svojih strahova. Naravno, to nije bilo trenutno, nego vratio sam se ponovno u te strahove, ali sam znao gdje ponovo mogu naći, ajmo reći, tu slobodu. I na kraju krajeva, kroz tu slobodu sam doživio iskustvo živoga Boga. Glavna tema je zapravo, ja bih rekla, cijeli smjer hagioterapijski je bio u tome zašto hagioterapijska antropologija. Zašto je utemeljitelj, unatoč svim znanstvenicima koji su negdje istraživanjem došli do bitnosti da nam jednostavno manjka, da se previđa ono temeljno gdje je čovjek čovjek, a to je oduhovljena duša. Dakle, zašto je on krenuo u tom smjeru istraživati, zatim otkrivati, ali i posredovati, dakle, terapijski put kako čovjek može izaći iz teških antropoloških oštećenja, ranjenosti, trauma, bolesti itd. Zajednica se proširila izvan Hrvatske još za života profesora, a mi smo to nastavili ovih 6-7 godina kako njega nema ovdje među nama. Tako da stvar postaje sve ozbiljnija. Dolaze svećenici iz Poljske, dakle ima 6-7 država sada ljudi i tamo gdje su zajednice već strukturirane prolaze formaciju onako kako je ostavio utemeljitelj. Ta vjernost utemeljitelju je bitna u svakoj karizmi. Uvijek baš sam danas spominjao naše Salezijance ili ne znam koje druge slične, kako su plodni onda kad se vraćaju onom bitnom što je utemeljitelj htio i želio ili što je Bog po njem, odnosno Duh Sveti, htio učiniti u svijetu u vremenu kojem se karizma dogodila i javila. Ono što raduje organizator ovog susreta je i veliki interes mladih, što pokazuje kako ova karizma, čiji je začetnik profesor Tomislav Ivančić, ima svoju budućnost. Trenutačno se osjećam spremnom za novo rođenje, spremnom za novi početak. Nekako toliko je puno potencijala koje imamo, koje ovdje otkrivamo i otkrivamo kako do njih, kako biti kršćani, kako biti ono što Isus zahtijeva od nas, kako širiti radosnu vijest, kako vidjeti ranje ranjenima, kako biti svjetlo u društvu. Mi smo svi na to pozvani i moguće da svi budemo, ali imamo neke određene prepreke koje nas onemogućuju da to i ostvarimo. Evo, ja trenutno osjećam da sam u fazi da se oslobađam tih prepreka i da dolazim do toga da stvarno mogu biti svjetlo za druge ljude. Tu svaki put susrećem baš živoga Boga. I želim to stvarno prenijeti svim ljudima i to je moja najveća baš motivacija da mogu radikalno izdvojiti svoje vrijeme za ovakav sadržaj, za bilo koji sadržaj u zajednici. Jer zapravo ono što je najvažnije u našem životu je Isus i njega staviti na prvo mjesto. Evo, to želim i sebi i svim ljudima i to svoje iskustvo Boga u svom životu želim prenijeti svima. I ovo me susreti uvijek osnaže i nahrane, jer to često u svijetu ne dobivam. Ovaj skup je toliko predivan i toliko je bogatstvo se može na njemu dobiti, zato mi je taj moj rad na samom činu prevodilje, da se to raširi što dalje, da ljudi koji nemaju mogućnost razumjeti hrvatski dođu do tog bogatstva, tako da to ja ne mogu drugim riječima opisati, nego da je to poseban dar i posebno bogatstvo koje se treba širiti. Neke od tema o kojima se raspravljalo bile su: vidjeli se u mom životu egzistencijalno iskustvo Krista, kako do novog iskustva Duha Svetog, te moj poziv i poslanje u svijetu.